Dobro vam večer, poštovane gledateljice i poštovani gledatelji. Dobrodošli u Zagrebački informativni program. Zagrebački gradonačelnik Milan Bandić uskoro će na sud. Naime, odbijena je njegova žalba Vrhovnom sudu u slučaju Štandovi, a u kojem ga se tereti za pogodovanje udruzi U ime obitelji, pa će se 21. ovog mjeseca morati ukazati na Županijskom sudu kada bi mu trebalo početi suđenje. O gradonačelnikovoj žalbi na odluku sudskog vijeća kojemu je to pravo uskratilo, na kraju je presudio Vrhovni sud. Pripremno ročište u ovom predmetu ipak će se održati 21. prosinca na Županijskom sudu u Zagrebu, a put do toga bio je duži i ne baš prejednostavan. Naime, optužnica je podignuta još u veljači 2015. godine. Mjesec dana nakon njenog podizanja, optužno vijeće Županijskog suda vratilo ju je USKOK-u na doradu. Optužnica je onda odbačena u srpnju 2015. godine jer je ocijenjeno da nije bilo kaznenog djela i da je Bandić, s obzirom da je imao diskrecijsko pravo raspolagati iznosom do 1 000 000 kuna, mogao dati potporu udruzi U ime obitelji. S time se nije slagao USKOK, koji se na odluku žalio Vrhovnom sudu, a on je predmet pak vratio Županijskom sudu u Zagrebu prošle godine. U kolovozu prošle godine bila je zakazana rasprava koja je odgođena jer drugo okrivljenik Ivica Lovrić nije uredno primio sudski poziv. Bilo je tu još nekih poteza koji su produžili postupak, pa nam preostaje vidjeti što se još može dogoditi do 21. prosinca. Podsjetimo, USKOK Bandića tereti da je pogodovao udruzi U ime obitelji, ustupivši im na korištenje štandove te tiskavši letke za referendum o promjenama izbornog zakonodavstva. Željka Markić, naime, željela je u hrvatski izborni sustav unijeti još širi oblik preferencijalnog glasovanja od ovog kojeg imamo sada. Referendum na koncu nije uspio, a Bandić i suradnici zaradili su USKOK-ove optužnice. Bandić, s druge strane, tvrdi da je ponosan na tu optužnicu jer je želio pomoći da izbori u Hrvatskoj budu pravedniji. Zagrebačka policija uhitila je dvojicu muškaraca osumnjičenih za proizvodnju i preprodaju droge u Hrvatskoj i okolnim zemljama. Dvojac je naime u Svetom Ivanu Zelini prije 2 godine iznajmio kuću i pretvorio je u pravi mali pogon za uzgoj marihuane. Jedna kuća u Svetom Ivanu Zelini, mjestu nedaleko od Zagreba, pretvorena je u pravi mali pogon za uzgoj, sušenje i pakiranje marihuane. U policijskoj akciji uhićena su dvojica muškaraca, 44-godišnji srbijanski te 52-godišnji hrvatski državljanin, koji su kuću najmili prije 2 godine i opremili je za svoj ilegalni biznis. Pretresom kuće pronađen je naime laboratorij za uzgoj indijske konoplje, opremljen sustavom za osvjetljavanje, ventilaciju, navodnjavanje te filtriranje zraka, gotovo 700 stabljika indijske konoplje, više od 3 kg lišća indijske konoplje, 90 g heroina te digitalna vaga. Vrijednost opreme procjenjuje se na preko 70 000 eura. Nakon kriminalističkog istraživanja poduzetni je dvojac predan pritvorskom nadzorniku, a protiv njih je podignuta kaznena prijava. U ponedjeljak 11. studenog u Velikoj dvorani Vatroslava Lisinskog održat će se komemoracija za generala Slobodana Praljka, a nešto kasnije u 15 sati i misa zadušnica u crkvi Svete Mati Slobode na Jarunu. Komemoraciju je organizirao Hrvatski generalski zbor, koji je u petak otvorio i knjigu žalosti za Praljka, u kojoj se do sada upisalo više od 3000 građana. I dok će sukladno njegovoj želji posljednji ispraćaj generala Slobodana Praljka biti upriličen samo za članove uže mu obitelji, naravno te kada tijelo pokojnika stigne u Hrvatsku, u Velikoj dvorani Vatroslava Lisinskog u ponedjeljak će biti održana komemoracija. Organizatori su Praljkovi suborci, hrvatski generali. On je bio kao prvo, od prvi dana je bio naš član. Drugo, on je general Hrvatske vojske, general pukovnik. Prema tome, mi ne ulazimo u kvalifikacije ovih presuda, niti će biti političkih govora, dakle opraštamo se kao čovjeka, kao generala i onoga sve što je učinio za samu Hrvatsku, hrvatski narod. Iako dakle na komemoraciji neće biti mjesta političkim govorima, Miljavac je na pitanje novinara rekao što misli o Haškom sudu i presudi šestorki, zbog čega si je Praljak i oduzeo život, unatoč činjenici da bi vrlo brzo bio na slobodi. Taj Hak je između ostalog i sam mijenjao 3 puta pravila, pa ako ga nije više mogao osuditi, onda je izmislio pravilo udruženog zločinačkog pothvata, pa je onda mogao pohvatati koga god je htio. Dakle, nećemo sad to raspravljati, ali definitivno je tako. Ne? Dakle, mi ne ulazimo u te kvalifikacije, prema tome opraštamo se kao čovjeka, kao od prijatelja, kao suborca. Hrvatski generali pozivaju građane da nazoče komemoraciji za Praljka, kao i misi zadušnici crkvi Svete Mati Slobode na Jarunu. To je otvorenog tipa, dakle ne pozivamo nikoga, evo preko javnih
sredstava informiranja ćemo izvijestiti kada je komemoracija. Ona će biti onako više skromna, dakle bez velikih pompi i dakle onako kako je on i želio i kako porodica na neki način je željela. General Praljak, podsjetimo, počinio je samoubojstvo u Haškoj sudnici 29. studenog, nakon što mu je potvrđena prvostupanjska kazna od 20 godina zatvora. Ispio je otrov iz bočice koju je uspio unijeti u sudnicu i otišao uz riječi Slobodan Praljak nije ratni zločinac. U svjetlu nedavne, prema mnogima nepravedne presude Haškoj šestorki, kao i nedavne odbijenice statusa žrtve seksualnog nasilja Srpkinji u šibenskom zatvoru, a što je odmah uzbunilo dokumentu, čelnice udruge Žene u Domovinskom ratu poručile su kako silovane Hrvatice u Bosni i Hercegovini nemaju reguliran status žrtava seksualnog nasilja, a da iza velike brige organizacije Vesne Teršelić zapravo stoji velika briga za novac Europske unije. Srpski agresor ubio je supruga oca brata bratića, a nju su silovali, iako se zna tko, nitko nije odgovarao. Počinitelj Štuka slobodno šeta po Srbiji ili ko zna gdje, odgovarao za svoje zločine nije. Znači, pozivam institucije da se pobrinu za žrtve i za one koji su poginuli, znači da se zločinci kazne i da pravda bude zadovoljena. No pravo i pravda su dvije različite stvari, pa je tako od sveukupno 210 žrtava seksualnog nasilja status Ministarstva branitelja odobrilo za njih 116. A od tih 116 samo neki mogu i ostvarivati propisana prava. Naime, prema zakonu svatko sa statusom trebao bi dobiti jednokratno 100.000 kuna, kao i oko 2.500 kuna mjesečno. No u praksi, tvrda iz udruge, mali broj dobije i tih oko 2.500 kuna. U praksi ne mogu svoje žrtve dobivati 2470. One koje su iz drugih oblika logora, PTSP-a ili bilo čega dobivale bilo koji iznos od 200 kuna, 250 kuna, one ne mogu preći na povoljni izbor. Materijalna prava, dakle, ne mogu ostvariti, iako im je priznat status, a njega pak uopće nije dobilo više od 70 žrtava. Je u zadnjih godinu dana odbilo 73 žrtve od statusa, znači sve žrtve koje se nove prijave, svaka je redovito odbijena bez obzira na način i na postupak. A jedna od 73 žrtve koje nisu dobile status je jedna žena srpske nacionalnosti, nedavni slučaj koji je na noge digao dio medija, a koji je kulminirao svađom između ove udruge i udruge Dokumenta. Naime, Dokumenta je optužila resorno ministarstvo da eto nije odobrilo status po nacionalnom ključu. No Marija Slišković tvrdi da Dokumenta brine za jednu, dok njena udruga za sve žrtve, bez obzira na nacionalnost. Mi ako dajemo primjedbe za neprihvaćanje i davanje statusa, onda govorimo o 73 odbijene osobe. Od toga nećemo izvući ni jedno, ni muško, ni žensko, niti nacionalnost, niti vjeroispovijest. No Slišković tvrdi da se Dokumenta brine o toj jednoj žrtvi, ne zbog brige, već želi isisati novac od države i europskih fondova, kako bi se eto oni počeli baviti i ovom problematikom seksualnog nasilja. A brinu se, tvrde civilne udruge, Slišković deklarativno. Primjerice, velika nedavna borba inicijative Mladih za ljudska prava oko seksualnog nasilja je rezultirala jednom lijepom brošurom koja košta oko 300.000 kuna i ništa više. Umjesto za pomoć žrtvi, evo, dobiva sredstva za ovakve brošure i mnogo toga sličnog i financiranje hladnih svojih pogona bez natječaja. A kako će se za bilo koje pravo naticati silovane Hrvatice u BiH? Nikako. One koje ne žive u njoj nemaju ni status ni prava, a one koje žive u Hrvatskoj nemaju status u obje zemlje. One jesu državljanke, one jesu Hrvatice, one pripadaju u ustavnu brigu Republike Hrvatske, ali one ne pripadaju u skrb. A za skrb treba novaca, pa kako uvijek, odnosno često, novac presudan. Izgleda da je zakon ovaj donesen, eto kako bi bio donesen, a njima propisana materijalna prava malo ko će i dobiti. Prošle godine jedan maleni start-up na Zagrebačkoj međunarodnoj konferenciji Zagreb Connect osvojio je 3. mjesto. Nedugo zatim uslijedili su im više milijunski prihodi. Ako ste poduzetničkog duha, a još k tome i mladi, idućih nekoliko minuta moglo bi vas itekako zanimati. Zamislite novčanike otporne na lopove.
u kojima je ugrađena elektronika, te imaju 10 pametnih funkcija preko kojih ih se može pratiti, povezani su sa smartfonom, možete ih pratiti putem lokacije, novčanik detektira kada pada na pod, može detektirati i krivotvorene novčanice, a također možete blokirati vaše kartice u njemu u slučaju krađe. Ili muške torbe koje bez obzira na to koliko stvari potrpete u njih ostaju iste. Mogu ju nositi cijeli dan bez skidanja i bez odlaganja. To je ova torba koju vidite ovdje, Bagizmo bag. Ona je namijenjena da se u njoj pohrane svi gadgeti koji jedan muškarac sa sobom nosi, a da i dalje ostane slim i da i dalje ostane prati linije tijela. Ili možda prijenosni uređaj koji mjeri vašu mišićnu aktivnost u svakom trenutku. Mjeri mišiće iznad, na koži iznad mišića od interesa i prikazuje nam na mobitelu. Namijenjen je za rehabilitaciju, odnosno da pacijenti mogu sami doma raditi vježbu, da su istovremeno sigurni da ju rade točno. Aplikacija šalje direktno podatke doktoru koji onda to može analizirati, slati mu povratne informacije, raditi statistike, analize, research itd. Sve ovo, dakle, postoji. I produkt je kreativnosti, upornosti i znanja mladih ljudi koji sudjeluju na ovogodišnjem 4. Zagreb Connectu, gdje se za glavnu nagradu od 500.000 kuna natječe 13 finalista. Mogu reći, ove godine smo odlučili da konferencija traje jedan dan. Ove godine smo odlučili da malo više pažnje posvetimo baš onom pravom biznisu, manje politici, manje svim događanjima, ali svi znamo da je za razvoj dobrog biznisa potreban okvir. A taj okvir zagrebački start-upovci imaju u gradu i za sada su izgleda prilično zadovoljni. Značajne pomake napravili smo uređenjem paviljona 12 i stavljanjem 7300 kvadratnih metara u funkciju tehnološkog parka. Mentoriranje, savjetovanje i edukacija, osiguravamo sredstva za rad poduzetničkog centra grada Zagreba, plavog ureda i akceleratora, kroz koje pružamo mentoriranje, savjetovanje i edukacije. Mi se zaista trudimo da ono što smo im pripremili, da se to maksimalno iskoristi. Imamo mi još posla u svom tehnološkom parku, u tijeku nam je nabava opreme za opremanje laboratorija, tek tada ćemo mi imati pravu infrastrukturu za njih. Za sad imaju prostor, imaju internet, kompjutere i ove zajedničke prostorije. No osim infrastrukture, riječima prvog čovjeka hrvatskih poslovnih anđela, nužna je i promjena mentaliteta, jer... Sve dok imamo zemlju u kojoj je R1 račun definiran sa 4 zakona i 8 podzakonskih akata, nismo dobri za poslovanje. Sve dok imamo zemlju u kojoj se mikropoduzetnici kažnjavaju s 10.000 kuna zbog napisanog malog slova umjesto velikog, nismo dobri za poslovanje. I nadam se da ćemo konačno prestati pričati o minimalnoj plaći. Idemo pričati o maksimalnim plaćama. Idemo pričati kako odteretiti doprinose na plaće da možemo dati veće neto plaće. A to je, kao i brži razvoj same startup zajednice, tvrdi, ključ ostanka mladih ljudi u Hrvatskoj. A da bi mladi i poduzetni uspjeli u svojim zamislima, pomaže i projekt Mladi i poduzetni. Već 4. godinu zaredom u koordinaciji s udrugom Iskra u srednjoj školi Jelkovec provodi se spomenuti projekt. Cilj je podizanje informiranosti mladih o društvenom poduzetništvu. Projekt financira grad Zagreb, a trajat će do konca ovog mjeseca. Patrik razmišlja o tome da jednog dana otvori vlastiti biznis, ali prije toga mora naučiti i usavršiti sve vještine potrebne za poduzetništvo, a to i čini sudjelujući na projektu Mladi i poduzetni. Pa, dosta mi je bitno da saznam neke nove stvari koje su mi bitne za budućnost i možda kasnije za nekako veće projekte koje bi sam htio ostvariti. Učenik Matija vjeruje da će mu ova predavanja olakšati traženje posla. Da mi bude puno lakše u budućnosti, da naučim neke nove pojmove i eto, da se lakše snađem. Cilj projekta je upoznati učenike s poduzetništvom, motivirati ih da počnu razmišljati o vlastitom poslu i pripremiti ih za svijet rada. Proaktivnost, poznavanje tržišta rada, pisanje poslovnih planova, informacije kako doći do kapitala, kako doći do jednog, kako razviti poslovnu ideju. Rezultati Instituta za društvena istraživanja pokazali su da mladi nemaju vjere u sebe i da se plaše biti poduzetni, ali i da su neambiciozni i nekreativni. Ako je tome tako, pitanje je tko je odgovoran, obrazovni sustav ili društvene prilike. Ne bih krivila tu isključivo obrazovni sustav. Ja mislim da je društvo u cjelini ne potiče proaktivnost. Mi znamo da u Americi vas pitaju koliko puta ste propali kad neki posao tražite. Kod nas mi se bojimo neuspjeha, pa tako i mladi. Previše teorije, a premalo prakse. Najbolji je opis našeg obrazovnog sustava.
Upravo to odlučili su promijeniti u srednjoj školi Jelkovec. Kroz praksu najbolje učimo, znači osim školovanja i srednjeg i dalje nakon, dakle, na fakultetima, potrebna je i određena doza prakse da bi čovjek bio kompletan i sposoban za rad. Ako želimo poduzetnike i još k tome uspješne, onda bismo poduzetnički duh trebali razvijati od školskih dana. Tko zna, možda bismo tada postigli to što želimo, pa mladi kao Patrik bude puno više. Uz pomoć sredstava Europske unije, Grada Zagreba i Zagrebačkog sveučilišta kreće energetska obnova učiteljskog fakulteta, ali onog u Petrinji. Mnogi se opravdano pitaju kada će se sa sličnim aktivnostima krenuti u Zagrebu. Ovako izgleda fasada, a ovako oronuli prozori. I dok se gotovo 4 milijuna kuna ulaže u odsek učiteljskog fakulteta u Petrinji, zgrada ovog zagrebačkog isto može samo sanjati. A problem sa zgradom učiteljskog fakulteta što su tu tri ustanove. Znači, i nisu riješeni još imovinsko-pravni odnosi. Mi to već godinama pokušavamo riješiti, vjerojatno za mog mandata nećemo moći. A jedan od uvjeta je da imamo riješeno, mi bi itekako na isti način. Drugo, mi ovdje imamo stanare u potkrovlju zgrade i to moramo riješiti. Dakle, puno tih problema, naravno u dogovoru sa zgradom moramo to pokušati riješiti, rješavamo. No, očito vrlo sporo. Ukoliko je nekome promaklo, u zgradi fakulteta naime postoje stanovi u kojima tik uz studente žive građani. Pogotovo što imate ljude koji tu stanuju i sad je upitno na koji način i to nam stvara niz poteškoća, a pogotovo za ovakve projekte. Morate imati čistu situaciju da biste ih riješili. Evo, to je problem. Inače bi već davno riješili to. Pa sigurno bi trebalo, naši fakulteti predviđaju to, mi moramo prije svega osigurati na kampusu Borongaj obnovu zgrada i to radimo. Već i sad smo radili na ERF-u pripreme, imamo cijeli popis naših prioriteta i mi to kontinuirano radimo. Ovako, mi ćemo poduprijeti svaki fakultet koji osigura dokumentaciju ispravnu i koji ima riješene imovinsko-pravne odnose. Ali eto, imovinsko-pravni odnosi još uvijek blokiraju nemali broj zagrebačkih i uopće hrvatskih projekata. Nije problem da smo mi nekome to uzeli, nego će ostati nepotrošena sredstva iz jednostavnih tih formalizama. Energetska će obnova ratom opustošenoj Petrinji, koju grad Zagreb i onako tradicionalno nesebično pomaže, a u kojoj se griju na lož ulje, to jest najskupljom metodom, nesumnjivo pomoći. Učiteljski fakultet koji je stvarno bitan za struku učiteljsku, koji pokriva cijelu vertikalu, kao što rekao, ali ne samo vertikalu, nego pokriva i sva područja od učitelja, predškolskog odgoja, školskog odgoja, ali isto tako i u različitim interdisciplinarnim strukama koje uključuju i muziku, i matematiku, i ove ostale struke, pokazuje da je on sposoban organizirati i takve vrste projekata. Ali ne i u Zagrebu. U svjetlu grandioznih najava obnova fasada metropole, od onih gradonačelnikovih do onih državnih, i ovo je svakako jedna od tema koja neće izbjeći oku javnosti. Bliže nam se blagdan i ja s njima u paketu ide i prekomjerno kupovanje. Iako trgovci za vrijeme blagdana, osobito božićnih, trljaju ruke, takozvana shopping groznica duh Božića nekako gura u drugi plan. Kad blagdani prođu i građani shvate da su previše trošili, pa im bude žao, no tada već prekasno. Hoće li shopping groznica poharati Zagreb i ove godine, saznali smo od potencijalnih njenih žrtava. Slijedi glas Zagrepčana. Evo, predblagdansko je vrijeme kada ljudi zapravo najviše troše. Već su ljudi počeli obavljati svoje predbožićni shopping. Kako vi trošite? Trošite normalno, umjereno? Ne bi se rekao da baš trošimo normalno. Trošimo normalno koliko imam, ali trošim se više. Znači, zna se nekad i malo, pogotovo za ove božićne. Za ove dane, kao danas se rećemo Sveti Nikola. Sveti Nikola i više se troši. Toliko možeš trošiti, a ne previše. Trošim skromno, cijeli život sam živjela skromno i sad živim skromno. Penzionerka sam. Ne pretjerujem. Ni u darovima, ni u nekoj klopi i tako dalje. Nisu baš ta vremena, jel?
A evo, mnogi ljudi u Hrvatskoj kukaju, nemaju novaca, krize, ali puni su nam trgovački centri. A, čujte, svatko svoje zna, kako se ono kaže, i svatko odlučuje u svoje ime. Pa i da imam puno novaca, nije mi to nekako u prirodi da se sad razbacujem ili s bilo čim, sa poklonima i tak dalje. Ko ima, koliko troši, ako nema, ne potroši ništa. Ja nikada, jer nemam čim. Ovo je žalostno što se radi. Kako bi bili Hrvati prerasrušni kad imaju plaće od 2,5 do 3 tisuće kuna, barem 50% Hrvata. A mirovine, 50% Hrvata nema 3 tisuće kuna mirovine. Šta će kako to da su nam onda trgovački centri uvijek puni? O, ima oni koji troše, njih, onih drugih 50%, oni su bogatuni. Vi malo. A što mislite općenito navikama Hrvata? Ja više trošim. Vi ste u ovo vrijeme malo rastrošni. Pa nekada naš para, ja ne, mada ne mogu ja. Ne, sad više ne trošimo više. Koliko treba svaki dan i to je to. Ili? Onako kako mogu. Što se kaže, koliko je poklon, toliko se pokrijemo. Znači oprezi se kada kupujete poklone, niste rastrošni? Ništa posebno, tek neku sitnicu i za unučiće to je sve. Nogometaši Dinamo predstavili su svoj kalendar za 2018. godinu i to u osnovnoj školi u Novom Jelkovcu na oduševljenje tamošnjih mališana. Naravno, modri su iskoristili priliku pa spojili ugodno s korisnim. Predstavili kalendar i školarce podučili zdravoj prehrani. Tako su mališani osnovne škole Jelkovec dočekali su Danija, Ćorića, Demija i ostale prvotimce Dinama, koji su tu školu posjetili u sklopu radionice o zdravoj prehrani i predstavljanje kalendara Dinama za nadolazeću godinu. Danas ćemo predstaviti i kalendar Dinamov za 2018. godinu na tematiku godina zdravih odluka. Znači, cilj nam je educirati i osvijestiti djecu o potrebi nekakvih zdravih životnih navika i pravih životnih i sportskih vrijednosti. Svaki mjesec kalendara ima svoju tematiku, od pravilnog državanja, od potrebe za dovoljno sna, od potrebe za nekakvim pozitivnim stavom. Zašto su Dinamovci odabrali baš njihovu školu i kako oni doprinose zdravim navikama učenika, rekla nam je ravnateljica. Dinamo je pokazao veliki interes da se djeca pravilno odgajaju u smislu stadiona i onih navijačkih stvari koje nas sve muče i odgojno i u društvu, pa su promoviraju svojim donacijama karata prema nama i evo mi smo među školama bili kao 7. ove godine 3. po dolasku na takve utakmice i ponosni smo na to. Evo, ovo nam je još jedna samo poruka djeci o važnosti tih zdravih odluka u njihovim životima. Sada je vrijeme kada se grade navike. A kako se pravilno grade navike tjelovježbe i zdrave prehrane, mališanima su pokazali Dinamovci. Jednu stranu zasu i drugu stranu zasu. Odlično! Pogledajte naše dečke iz prve momčadi. Kako odlično je pravilno. Koliko za njega znači ovaj susret i kakav je osjećaj biti uzor velikom broju mališana, ali i onih malo starijih, rekao nam je Demi. Pa naravno je velika čast i stvarno sam sretan što djeca mogu radi mene, bar mogu djecu napraviti sretno i uvijek ću se odazvati na ovakve event. Osim Ademija, svoje zadovoljstvo i sreću nisu mogli skriti ni mališani. Jesi sretan? Pa da. Koji ti je najdraži igrač? Zlatan. Jesi sretan? Da, jako volim Dinamo. Koji ti je najdraži igrač? Luka Modrić. Luka Modrić. A iz Dinama? Sudani. Sudani, ali ostali članovi Dinama obećali su da je ovo tek početak ovakvih radionica. Naime, planiraju tijekom iduće godine posjećivati barem 2 škole mjesečno i svojim prisustvom izmamiti osmijehe i ostale dječice, kao ove u Jelkovcu. Australski mračnjak Nick Cave na ljeto dolazi u Zagreb. Velikan rock glazbe naime jedan je od headlinera 13. izdanja In Music Festivala. I can't get down and I won't get down and stay all night with you. Nakon punih 10 godina Nick Cave and the Bad Seeds vraćaju se na glavnu pozornicu In Music Festivala.
Bez sumnje, riječ je o jednom od najuticajnijih rock sastava našeg doba, koji već preko 30 godina u neumornom i ustranom tempu grade glazbeni opus. Mnogi su fanovi bili razočarani što je na aktualnoj turneji zaobišao Zagreb, te posjetio Ljubljanu i Beograd, no svi će doći na svoje u lipnju 2018. Cave je praktički od početka svoje karijere miljenik hrvatske publike, koja ga je otkrila prije nego ostatak svijeta. 13. In Music Festival održat će se na dobro poznatoj lokaciji, Jarunu od 25. do 27. lipnja. Ulaznice su već u prodaji, a mogu se kupiti putem službenog festivalskog web shopa. Sve one koji su sinoć bili dobri posjetio je Sveti Nikola, a sve naše političare njegov mračni suputnik Krampus. U svakom slučaju Sveti Nikola i Krampus bili su u Zagrebu i sigurno ostali oduševljeni adventom koji je u metropoli počeo još u subotu. Slijedi Zagreb danas. Vrijeme. Do kraja dana neće biti ni oblaka ni oborina. Temperatura zraka oko nule. Pogledajmo sada kako nas vrijeme očekuje u četvrtak. I sutra se nastavlja sunčano vrijeme, ujutro mjestimice s maglom. Vjetar slab do umjeren jugozapadni. Jutarnja temperatura zraka od vrlo niskih minus 3 do 1, a najviša dnevna mogla bi narasti do 11 Celzijevih stupnjeva. Preko vremena došli smo do kraja vijesti, no ostanite uz Z1 televiziju, osobito naše večernje vijesti koje su na rasporedu u 21:10, te Zoom Zagreb koji je u 9:30. U današnjoj emisiji bavimo se cyber ratom koji se zahuktao na društvenim mrežama. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.